Sinagoga je često navrata bila predmet rasprava, što ćemo s njom, kako ćemo s njom, da li se dovoljno brzim tempom obnavlja. Ono što mogu reći je da u proteklih 10 godina u nju uloženo 2,5 miliona kuna, od čega je 1,6 miliona kuna bilo gradskih sredstava, nekih 800 tisuća kuna su bila sredstva resornih ministarstva, Ministarstva kulture i malo smo se šalili da neki stari dulje pamte, ali sad već se vidi što smo radili unutra i da konačno i ona dobiva neki svoj oblik koji smo zamislili, a to je da doista bude jedan reprezentativni centar kulture na području grada Koprivnice, poglavito poštujući jednu povijesnu baštinu koju ona nosi u sebi. Zašto smo se danas okupili? Zato jer je naš tim gradske uprave spremio taj projekt, prijavio ga na Nacionalni plan oporavka i otpornosti, poglavito onaj dio koji se oslobađa i isplaćuje nakon potresa i nakon programa koji su se pojavili za potrese, poglavito za kulturne objekte koji su se eventualno našli u određenoj opasnosti. I danas smo ovdje da se pohvalimo da nam je odobreno 2,5 miliona kuna bespovratnih sredstava s kojima vjerujemo da ćemo i krovište i unutra sve to riješiti na još jedan ljepši i još jedan adekvatni način. Tad će se već jako vidjeti kako mi zamišljamo taj centar kulture na području grada Koprivnice kao jedan doista reprezentativan objekt i jedino što će nam nakon toga ostati za rješenje je fasada koja nije obuhvaćena ovom prijemu. I mogu reći da sam jako ponosan kad znam već po nekim inicijalnim nacrtima što ćemo sve napraviti, kako će to izgledati, ali i što ćemo nakon toga sve moći zajedno raditi i zajedno se veseliti u ovim prostorima.